ulica Radoslava Burića 128 na Zabjelu u Podgorici. Slobodan Beć Odošljak donedavno je za svojim stolom u svjetlost šterike zapisivao stihove. Nekoliko godina života u baraci bez struje nije omelo omiljenog dječijeg pjesnika da nastavi da radi ono što najviše voli, da piše najljepše stihove svojoj najdražoj publici, djeci. Rijetko se ko u trenucima dok je pitalicama, sanjalicama, zagonetkama i pjesmama uveseljavao mališane, zapitao gdje, kako i od čega živi Bećo. A ta strana priče je posebno poglavlje koje u svojoj skromnosti pjesnik nije često pominjao. Stare barake koje je prije skoro 6 decenija ondašnji sistem napravio za radničku klasu i danas odolijevaju zubu vremena. Ova Bećova nekako najžilavija svih tih godina zajedno sa pjesnikom nosi breme vremena. Od socijale u iznosu od 65 eura teško je išta moglo da se popravi i promijeni. Međutim, plemeniti ljudi iz svih krajeva nedavno su krenuli u akciju pomoći i uspjeli da pribave sredstva kojima je plaćena struja i obezbijeđena zaliha da pjesnik može komfornije živjeti. Miško, Slađana, Mirko, Boris, Saša, Branka, Bilja i mnogi drugi učinili su da svjetlo opet zasija u Bećovom domu. Međutim, to svjetlo je u tom trenutku otkrilo i stanje u kojem se nalazila kuća dječjeg pjesnika. Godinama živjeći skromno i razmišljajući uglavnom o pjesmama, on nije imao mogućnosti da ulaže u adaptaciju. Znajući za stanje kuće u kojoj stvara i živi pjesnik, Boji Lakovi Kameleon su u saradnji sa kompanijom Maksima iz Lučana odlučili da promijene stvari. U sklopu društveno-odgovorne akcije Osmijehom oboji dom krenulo se u adaptaciju. Dobrodošli radni ljudi Kameleona i Maksima i koliko vas god ima. Hvala Bećo, bolje te našli. Dobar dan, dobrodošli. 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 Početak jula, lijepo vrijeme, majstori spremni da počnu radove, a Kameleon kao firma koja posluje na Zabjelu ima posebnu obavezu da pomogne komši. Ističu da je za njih prava sreća da rade za Beća. U okviru akcije Osmijehom oboji dom, Boja i Lakovi Kameleon imaju posebno zadovoljstvo i obavezu da uljepšaju dom dječjeg pjesnika Zabjelčanina Beća Došljaka. Danas počinjemo sa radovima i prvo što ćemo raditi je demit fasada u Maksiminom sistemu. Nakon toga prelazimo na unutrašnje radove. U međuvremenu dok majstori skidaju ispucali dio fasade sa zidova i popravljaju oštećenja, pjesnik provodi vrijeme uz novi broj časopisa Glas Zabjela, na čijoj naslovnoj strani je mural napravljen u njegovu čast. Ovo je naš glas, naših Zabjelčana, a i moj. Bećo kaže da se ne sjeća kada je posljednji put njegov dom okrečen, zato se raduje ulasku majstora. Nije dugo krečen. Ano i 65 eura toga socijalnoga treba uzeti taj pol to i hrana i vamo namo sve. Nisam bio mogući da uredim, a sad će biti ko san. Sad će biti kućica kao u raju što se igra. U međuvremenu zamijenjena je dotrajala stolarija novom eloksiranom. Majstori Kameleona su ofarbali oluke, betonske blokove i stubove, a zatim postavili demit fasadu. Beću je pomogao u sređivanju dvorišta kako bi se dobilo što više prostora. Nakon nekoliko dana pristupilo se radovima u kući. U kupatilu su postavljene keramičke pločice i vlagootporne gipsane ploče. Ja sam zadovoljan sa radovima. Fasada je već pri kraju, znači majstor su prva liga. Danas već ulazimo u stan, znači krečenje i lakiranje to što treba. Ja sam baš zadovoljan jer brzo se radi, efikasno i naj.
Kao primjeran domaćin, Bečo je u svim segmentima koliko je u njegovoj moći pomagao majstorima, a domaća kafa i osvježenje u vrelim julskim danima radnu atmosferu činili su mnogo prijatnijom. Nakon nešto više od nedjelju dana radova, dom Slobodana Beća Došljaka dobio je novi izgled. Došli smo i do samog kraja akcije na sređivanju Bećevog doma. Nakon 7-8 dana Bećev dom je zablistao novim sjajem. U tome su nam u dobrom dijelu pomogli naši prijatelji sa Zavijala, firma Alfa System koja je donirala i montirala krimu i firma Finish Montenegro koja nam je donirala gipsane table, prateći materijal vezano za te radove. Nakon još jednog uspješno završenog posla, nastavljamo dalje. Čekaju nas novi domovi i novi radovi. I dok su majstori pakovali stvari i spremali se za nove radove u okviru akcije koju sprovode Kameleon i Maksima, Beđo je stajao na vratima svoga doma. Vješto je postavio broj 128 na zid. Broj koji prolazniku služi da se lakše snađe, a pjesniku mnogo više. To je to. Evo sad sam stavio broj moj 128. Ovako, ko god želi da mu je dom kao salon, neka se slobodno javi u Kameleon. Evo što su napravili ljepotu od mog stana. Sad mogu da pišem danju i noću i kad god želim i hoću. Svima vam hvala i živjeli.